O, Rudas, kako fino izgleda. Ne! Dobar dan ljudi, što se radi, dobrodošli u današnji video. Znači danas sam tu sa jednim jako poznatom osobom iz našeg vloga, Ahmedom. Vjerovatno ga znate iz onih vlogova sa Vlašića kada smo bili, ako ste gledali. I danas idemo na jedno jako fino, lijepo mjesto, vodopad Skakavac. Znači već se penjemo oko nekih 15-20 minuta, ide nam fino. Ok, znači danas je jako topal dan, znači kao što vidite hodamo kratkim rukavima, malo vjetar puše, ali to je zamarivo skroz. Znači pogledajte ova kamenja ovdje, bukvalno. Znači, valja doći biciklom, a kamoli pješke. Bravo. Ne, valja doći pješke, a kamoli biciklom, brat. Znači, ovo ovdje je baš ono prejako, fino. Priroda, samo čuješ ptice kako sve, kako pjevaju, baš ono moćno. Vidite vam, šuma. Ima šuma, ima sve. Znači evo nas sada hodamo tačno sat vremena. Ja mislim da smo ni dokoli, bukvalno. Mislim da imamo još ovako 2 sata hoda do tamo. Ono, baš je dug put. Gdje si Cuko? Ćao Cuko. Što pali, znači hoće hrane. A nema hrane, brat. Nema hrane. I to. Pa. Look at those chicks, bro. Znaš ima ona pjesma? We're going on a trip in our favorite rocket ship. Znači bukvalno ovdje je groblje. Groblje usred ničega, odjednom se znači groblje pojavi. Came out of nowhere. Oh. Znači onda znači smo na prve tragove snijega sada, tek ovdje u ovoj šumi. Vidite snijeg. Ajmo se sankat niz ovo, vidite kako ovdje fino izgleda. To onda se spustiš sankama. By the way, ako već niste u prošlim vlogovima zapratili Ahmeda na Instagramu, zapratite ga sad, link je u deskripciji ispod ovoga videa. Trebamo malo followera, promošite na Instagramu čak. Znači vidite ovo ovdje, molim vas, ovo je ovdje baš moćno. Znači, by the way, jedan ovako savjet. Ako ikada vlogate dok puše vjetar, imate ovakvu ovu kameru gdje je mikrofon ovdje na vrhu, stavite ovakvu ruku iza, tako da vjetar ne smeta, ozbiljno. Boga. Je znači nekako biti čudan zvuk, ali barem ne smeta vjetar, tako da eto. Jest. Vidite kako ovo lijepo izgleda ovdje. Još s ovim oblacima, ono baš prejako. Što ti kažeš, Ahmede? Ok. Znači ovo je jedan od najvećih isfura koje sam doživio u posljednja 2 dana. 2 dana. Pa eto 2 dana. Pronaći će se onaj koji je ovako furo u posljednja 2 dana. A, vidi kost! Da li je ljudska, bože! O, Rudas, kako fino izgleda. Ne! Vidi koliko je kostiju, brate! Opa! Vodopad Skakavac, 5000 metara. Znači imamo još samo 5 km do vodopada Skakavca i napokon smo došli tu. Hop! Kažem ti sve, brate. Aj, kako se okliznuo sad, brate. Vode. Kako se okliznuo sad. Jesmo mi ovdje negdje ovako. Ovdje. Jeste ovdje, nisam vidio. Znači, idemo ovako, op. Jel tu idemo? Ne. Nemam pojma. Ne znam, idemo dole uglavnom. Znači ljudi, ne. A zašto moraš? Znači ljudi, postalo je sada baš vruće. Hajmo sada. Na skakanje, op.
Znači ono slušajte ove ptice koje pjevaju ovdje. Ono baš je amazing osjećaj. Znači sada trebamo primijeniti vodu jer ova gradska ništa ne valja, ova je prava ovdje izvrska. Profesionalac sipa vodu. Profesionalni sipač vode. Znači evo ga, prava izvorska voda. Ok, znači probao sam onu izvorsku vodu i baš je nekako dobra. Ono, bolja je od gradske. Ima bolji ukus. Hodamo, znači 2 sata. Nismo još uvijek došli. Mislim imamo možda još ovako pola sata, hoda otprilike. Znači baš dugo. Subscribe to Hamzoni! Baš ovo moćno, ajmo kroz šumu dole. A što misliš minirano? Vjerovatno. To bio najbolji vlog ikada. Stali smo na mitove jara, ne daj Bože šut. Znači ovo ovdje su endemične biljke Bosne i Hercegovine. Znači ovo se može naći samo ovdje na području Skakac. Ovo se inače zove Peručicanus bosnijakos. Znači bosanska peručica. Znam, to je isto naziv planine, ali i biljke. Što lažeš ljudi? Ja ne lažem ljudi, ja samo ne znam što govori. Opet ono radi. Šta? Šta sam vidiš ono bombu ako pada? Evo ovako. Imamo stazu pod vodopad Skakac 850 metara. Ili na Vidikovac koji je iznad, ja mislim. Ja mislim da je to iznad. Ne znam da vidim. Koji je 250 metara. Tako da idemo sada dole. Ega! Životinjski svijet. Životinjski svijet na Skakavcu. Ne, mora jedne tvoje slike. Oj, ne. Smeđi medvjed. Znači ovo nas je moglo pojesti, ovo nas je moglo pojesti. Ovo smo mi mogli pojesti. Ovo nas je moglo pojesti. To nas je moglo ubiti. Baš. Ovo bukvalno. Čovječe, vidi ovo ba. Vidi ga. Napokon. Ovo je vodopad Skakavac, napokon. Znači otićemo sada dole u podnožje. Može, mora. U podnožje vodopada, ne znam kako izgleda. Uh, 98 metara. Idemo u podnožje vodopada Skakavac. Brate, ovo se drvo ljulja. Podam već 20 minuta ovdje. I evo napokon smo blizu vodopada. Napokon smo došli tu. Evo ga, tu je. Čovječe, ovo baš moćno izgleda ovdje iz blizine. Uh! 98 metara gore. Evo nas kod vodopada napokon. Nakon 3,5 sata hoda, skoro 4, došli smo do ove ljepote od prirode. Samo pogledajte ovo ovdje. Gleda.
Znači, to je to za skakavac, sada se vraćamo nazad, to je još nekih 3 sata hoda. Znači, krenuli smo sa Barica u 11:20, sada je 24, znači 4 sata. Znači, ovo penjanje je bilo brže nego što sam očekivao. Ja, ko mi je mat? Ko mi je mat? Ajde sada ako koplja ono ba. Čak 1,5 metra. Hvala, molim vas. 2 metra. 2 metra. 2. Nemoj u šumu, ne u šumu, ne. Aj, kuda prođe? Ma bolje ti je Max kamer. Ne mogu da vjerujem šta smo sad otkrili, pokaži. Vidimo tragove životinja. Veoma je evidentni. Ako uzmemo kameru, vidimo jednu najveću životinju. Hej, to nije fino. Napokon. Ne znam da li ste ikada imali Windows XP, ali ovo bukvalno podsjeća na glavnu pozadinu Windows XP-a. Bukvalno isto ovaj brežuljak ovdje i ovdje oblasti koje stvarno predivno izgleda, jel li? Ne. I stvarno ovdje je prizor predivan, pogledajte na dole brda. Znači ono baš fino izgleda. Ovo je zanimljivo, planinarenje je cool. Vidi ovca koliko ih je. Koliko je ovaca. Kako ste najslađi, majki. Tri sata hoda. Bukvalno još uvijek nismo došli. Noge me otpadaju, znači nikada se nisam ovoliko nahodao, bukvalno. Vodi. Zna, pa trebao si mi dati u ruku. E sad ima da fataš. Jesam ti je fino bacio. Vidite ovo dole je Sarajevo. Znači, evo nas, napokon smo došli ovdje na Čavljak i ovdje ću završiti današnji vlog. Nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite veliki like i subscribe, a mi se vidimo sljedećeg puta. Do tada ne zaboravite da budete fini prema drugim ljudima i da budete skromni. Ok, vidimo se, čao! Pas blokva. Hvala ti, nisam vidio. Nema na čemu. Uvijek sam tu da ti pomognem.